nakon što je prošlo određeno vrijeme i nakon što možemo hladne glave sagledati kako nam je funkcionirao sustav civilne zaštite, klubovi zastupnika oporbenih stranaka pripremili su podnijeti interpelaciju o radu Vlade Republike Hrvatske u vezi s upravljanjem sustavom civilne zaštite u Republici Hrvatske. Svima nam je poznato da su Hrvatsku ove godine pogodile dvije velike nesreće, dakle potresi u Zagrebu i u Petrinji, odnosno u Sisačko-moslavačkoj županiji, i također pandemija. Tako da je 2020. godine stanovništvo postalo svjesno važnosti sustava civilne zaštite. Ali i prije toga, u mnogim zakonima, sustav civilne zaštite spominje i u strategiji nacionalne sigurnosti. Ne treba posebno naglašavati štete i posljedice ovih dviju velikih nesreća koje su nas zadesili, ali sada je prilika da analiziramo što je sve propušteno napraviti. Prvo, nije napravljen sveobuhvatan pregled postojećeg stanja sposobnosti civilne zaštite, prijetnje rizika i nisu predloženi usklađeni modeli izgradnje sposobnosti koji bi obuhvatili mogućnost odgovora na svakodnevne potrebe za redovitim djelovanjem u sustavnu međuinstitucionalnu razmjenu informacija kroz izvanredne situacije, katastrofe i krizna stanja. Vlada nije uspjela usklađeno djelovati prilikom katastrofe uz izostanak sazivanja stožera civilne zaštite. Vlada nije adekvatno uključila stanovništvo u sustav civilne zaštite, što je posebno došlo do izražaja nakon potresa u Sisačko-moslavačkoj županiji, kada se ravnatelj civilne zaštite odrušavao na građane koji su priskočili pomoć i karakterizirao ih kao smetnju. Vlada nije uspostavila zadovoljavajuću razinu i učinkovitiji pristup strateškim robnim zalihama, pri čemu je civilna zaštita isključena iz procesa kratkoročnog i dugoročnog strateškog planiranja robnih zaliha. Vlada također nije unaprijedila sposobnosti zdravstvenog sustava i sustava civilne zaštite za pravodobno odgovorno ugrožavanje života i zdravlja građana, što može imati katastrofalne posljedice u mogućim budućim izvanrednim događajima. Osim ovoga, u pandemiji na različitim nelogičnim odlukama smanjila je povjerenje građana u sustav civilne zaštite kao izvan političkog, iznad političkog tijela i u stvari povećala dojam građana da se u slučaju stožera radi samo o novom soju HDZ-a. O onome što se došli na ovu konferenciju za medije, klubova SDP-a i kluba Zeleno-lijevog bloka. Mi smo inicirali ovu interpelaciju o radu Vlade vezano za upravljanje sustava civilne zaštite povodom ovih prirodnih nepogoda i katastrofa koja se zadesila u prošloj godini. I tu inicijativu su podržali i još tri oporbena kluba, znači to su klub HSS-a i HSU-a, to je klub Centra i GLAS-a i to je klub IDS-a. Vjerujemo da ova interpelacija radu Vlade će doprinijeti dobroj, nadamo se, konstruktivnoj raspravi o radu i sustavu civilne zaštite, jer mislimo da je to neko nadstranačko pitanje. Radi se o sigurnosti ljudi u ovakvim prirodnim nepogodama i katastrofama i tu doista mislim da sve glave trebamo skupiti na jedno mjesto i vidjeti koje su najbolje rješenja i isto tako naučiti iz nekih grešaka. Znači, čekali smo, kao što je kolega rekao, mjesec i pol da se malo budemo hladniji glava nakon ovog razornog potresa na području Banije i Sisačko-moslavačke županije. I sada mislimo da možemo podvući crtu i da možemo vidjeti što je funkcioniralo na terenu, što nije.